E sada razumno je tijeđe šansi za Ivane Sadnica, smilja članovima udruge koji su pokrenuli predsjednik udruge za Vojna mrtva iz tijela i predsjednik područice iz Posića. Gospodin Vjekoslav Dragov. Znači, opet iz informacije rekao za HDZ plasira prijezda u svom tomu Hrvim. Međutim, moram odmah reći kratko. Ova udruga i ovi članovi nisu dobili nijeliko ništa. Dvije godine niko ništa ne da. Gospodin Dragov je, evo ovdje prisutni predsjednik, s jednom ekipom ljudi iz Posića prije 3 godine krenuli u akciju prikupljena sjemena smilja i pratio projekte smilja i imali smo cilj registrirati osnovu braniteljsku zadrugu gdje bi sve vas zainteresovali u ruku da zarađujete neke novce. I onda s jednom vratom tim prijedlogom došao načelnik općine Posića u sportu Bagu koji je rekao odličan prijedlog, odlična sugestija, pomoć vam. Nije prošlo 15 dana, oni osnovu braniteljsku zadrugu i na čelo stavljaju momka 91. godišnje. A ja sam 91. bio na to. Ja se brinim ljudi iz Posića, ako nisu tamo otišli, da bi uopće znao pa okrenuli, ali eto nisu, vjerojatno su ljudi imali morala. Mi nismo odustali, znači eto kako radili. I ti su počeli nešto sa nekim smijem raditi čudesa, dok se došli znali s kojim dragom. Međutim, svakodnevno ja zdravim sam činjen, svakodnevno se sastavim, i ja sam krenuli u jednu akciju, dakle ovako. Dogovorili smo se da ćemo sad posijati ovih dana 200 grama prikupljenog smilja autohtonog domaćeg iz Brna iz Posića. Od tih 200 grama praktična sjetla može se dobiti od 200 tisuća do milijun sadnica, jer on, drago ja ljubav priču drugo, on govori ako je domaće autohtono i ako je dobro rodno, daje 1 gram 4000. 200 grama puta 4, to je 100 do milijun, ajde. I sad šta ćemo misli? I opet njegova sugestija, njegova ideja je u toj priči drugu, kaže on, ajmo mi to dijeliti našim članovima, sad ne sjeme. Međutim, odmah se pokrenula priča, ima li ono ali? Ima ali, ali malo ali. Išli smo na radio i sad se zavljuju ja da ne na portal dnevno dva, zahvaljujem se opet Milom i ostalom, dao sam ja taj oglas na dnevno dva, baš sam ja dao. A oglas ovako ide, ako ne znam. Akcija kao udruge zaboravili raditi, jer mi smo zaboravili raditi i da se kitimo tuđim pere, nego nekako to bi se učinilo prikladno. Znači ja imam, krećemo akciju darivanja smilja zaboravljenim braniteljima, drugim braniteljima, nezaposlenim ljudima i mladim osobama. Želeći postići dva sila da naši branitelji malo stanu na noge, ko smo smilje, jer drago je pratiti to 3 godine da je to jako dobar projekat na ovom terenu i da zaustavimo egzodus naših mladih s ovih terena. A sad ljudi govore, dobro, gdje to ali? E ovo, ali se ogleda ovo. Mi smo rekli oni ljudi našim članovima, tim mladim osobama ko želi participirati i dobiti sadnice na sjeme. On mora napraviti jednu izjavu na proljeće. Ovo je to notara, pošto je nekretnina u pitanju. Sve nekretnine koji raju se notara, to morate znati neopće. Gdje vam izjavljuje taj pod materijalom i kaznenom uloči kako će zemljište koje je u posljedu, ne u vlasti, on znači mora dokazati da ima zemljište u posljedu i u vlasništvu, iako je vlasništvo nerešeno svugdje. To je na papak, gdje nam vidjeli i pratili, to nije čista ni umire, ni nikoga u vas. Znači da ima zemljište u posljedu, on brat, stric, čač. I da on taj da izjavu da zemljište koje se nalazi u posljedu to i to će on ugrađivati, da će na njemu sad smire i da neće dozvoliti upletane treće osobe na to zemljište. Zašto? Mi imamo sadnje sa 5-10 tisuća, čovjek poslani, dobro stric, brat, čača, rekao, lijepo si posadio, mak se s moje zemlje. E sad nije nam žao sadnica, ali čovjek izgubi pare i sredstva. Znači, ako ću ja, ja ću to sad smilja, te četiri doma ove godine. Ja isto ne ću napraviti izjavu. Da ja imam čin da me niko neće duše, ja imam niko, da meni češće sve ostavio. Ne ja niko. Drugi će isto mora tako izjavu napraviti. I sad dolazimo do one druge točke, a to je ugovor će svako mora sklopiti s nama da će otkup smilja ići preko nas. Zašto? Evo zašto. Jer veliki igrači se uključili u igru, brdaju, ravnaju doline i brda, nabiraju freze, strojeve i šta rade? Vjerovat će sjesti u vodice da cijena smilja pamira, različno. A sudio smo mi to priče prigodne, mi smatramo i držimo kako to smilja ne može biti niža cijena sile u stanju od 5 maraka. Neko misli da to što govorimo baš nije realno. Međutim, morate znati, bio je sve na arhivu koji je bio
bili su doktori znanosti sa agronomskog fakulteta koji su govorili da ga zasadim odavde do Albanije, ima se gdje prodati. Cijena ulja destiliranog od smilja na svjetskom tržištu kreće se od 10 do 15 tisuća eura. Evo gospodina Dragoja koji je došao iz Njemačke prije mjesec dana i tamo je bio mjesec dana samo da njuša i traži cijene smilja. I on me je zvao iz Njemačke s Njemačkog broja rekao porijeklo uvozni BiH od 10 do 15 tisuća eura. Sad se postavlja pitanje kako to ovdje ovi govore da prodaje, kako je litar ulja da prodaje 3000 maraka. Ako znamo da je potrebito, najprije smo vodili tona smilja za litar ulja, pa su mali na 750, ajde sad da ponudiš 755 maraka, to je 3500 maraka, gdje je računica, ubio je Bog sa mjesa, gdje je računica, ne ima računice. Pa smo došli do zaračka da bolje i da lažu. Bili smo jednu večer sa Đurom, sinom vlade Đurom, profesora, on je profesor na agronomiji i mislim da je magistar. On je rekao, realna cijena veleprodaja je, kako on zna, oko 4000 eura veleprodaja. Znači, muljaža postoji. E sad dolazim do tog ugovora, gdje mi pošto smo trgovali, vanti, svakakvi, mi smo s ničanovima gledati zaštiti cijenu smilja. Ako oni reknu da je 20 megaloman veliki da je ona cijena maraka, mi to nećemo dati. Jer smatra, opet vam govori kako ona moja 5 do 7 maraka. Ovo sam tržište. Pa smo u početku bili krenuli s pričom da malo, kad bi dodali sadnice, malo umaljamo cijenu 5, 4 ili 60, 70 na račun tih sadnica. To sve ja govorim, malo mi je matematika da slabije ide, ali bili za Boga milog moramo na humus, čašće, moramo žepa da. Mene je gospodin Drago ja rekao neki ražnišći. Ja govorim, gdje je računica, ali višta, ali redalno, primamo sidicu, on govori, nećemo smanjivati ni malo cijenu, zašto? Mi ćemo pokušati preko naše udruge aplicirati prema nekim fondovima da mi prikažemo da imamo količinu koja ide preko nas, da bi aplicirali i da bi aplicirali neke EU fondove, da dobijemo neka sredstva da registriramo braniteljsku zadrugu u kojoj ćemo uvući sve te članove naše i zaštititi. A to je sve to znatno pitanje, opet vam, ali to je naš jedin koji ćemo mi preuzeti na sve. Nikakva obećanja nema da ćemo mi dobiti neke sredstva aplikacije. Ali idem u taj rizik, ja imam i evo čovjeka ovdje, žrtvat ćemo te sadnice besplatno, ali isto tako očekujemo da ljudi da nam malo kohomne usluči, ne para mi ne tražimo, to nam ne treba. Čašica koja malo humusa, jer mi ćemo to odijeliti, te sadnice. Znači, nismo vidi sve moguće, ali moram vam reći, imam bili su ovdje, 45 ljudi sam ja opisao, ovaj traži 2-3 ljuma, sad onaj 5, i tako gospodina Dragoja. Mi smo već zabilježili ljude i to. Zovu sa svih strana, županije, Mostara i tako dalje i tako dalje. Svima reklamo neku realnost, to bi bilo realno 20 duma da rade i tako dalje. Bili traži su 15 duma, ali oni nije senzibilitet na drugim ljudima. Ne možemo davati za 15 duma, to je nemoguće. Već 2-3 duma i ljudi se javljaju. Ja smatram da je ova akcija dobra i poštena, ali smo isto primijetili, nismo još dobili da nas izdobili neko od crkve ili od vlasti, rekao pa što to vi ljudi radite, ubio ga Bog, pa bar da nam zahvalimo. Tako je stan, niko nas još nije izdobio, rekao pa zabud što vi ljudi radite.